Opet je vrba pokazala gracioznost svojih lelujevih grana i listovima svojim na tvojoj je kosi podsjetila na ljubavnike vječno povezane. Opet si uplovio u njezin mir i san koji živiš tako lako zaboravljan, svjestan milosti koju primaš od nje, opet je oživio s njenim blagim milovanjima. Bila ti je jednom davno vrlo bliska, netko divan, rekli bi oni duboko u snu, ali to je vrba, vrba to je samo. No, ti se sjećaš, sjećaš se sad jasno, ona je tvoj podsjetnik na san vječno življen. One duge mračne ulice koje vode te k meni, ne daj da ugase svjetla u tvojim očima. Prašnjavi sneni putevi našeg pustog beznađa, ne daj da otkriju slabosti tvoje vjere. Izdrži kroz tamu, kroz poroznost onog što nestaje, ne daj da duša ti klone, ona je zauvijek. Nebo će uvijek ti nositi nove oblake, no zapamti, još uvijek je tamo. Ono je zauvijek.